povijesni trenutak kada ćemo nakon 300 godina imati napokon povezanost između sjevera i juga Hrvatske. Pelješki most dug 2,4 km spojio je Hrvatsku bez potrebe za prelaskom dvostruke državne granice. Nama koji se bavimo spašavanjem, to je od iznimne važnosti. Most će nam skratiti vrijeme reakcije, što u konačnici utječe na spašavanje nečijeg života. Na naš Kljukare most će dosta dobro utjecati s obzirom zbog samog transporta, jer veći broj uzgajivača vozi i van županije, tako da evo da će im olakšati sam transport. Za mene osobno, a i za sve mlade sugrađane, uvelike će doprinijeti poboljšanju kvalitete života. Tim više što ćemo jako brzo doći na destinacije u našoj Republici Hrvatskoj, odnosno velika središta, upravo iz grada Dubrovnika, što mislim da je sjajna stvar za sve mlade koji studiraju ili za mlade poduzetnike koji ga često moraju putovati. Također, mislim da je jako dobra stvar što izgradnja Pelješkog mosta uvelike doprinosi i ulasku Hrvatske u Schengen zonu i olakšava zapravo život svima nama i zaista se veselim da što prije pristupimo tome.